tražite način kako motivirati svoje učenike. Često zaboravljaju ono o čemu podučavate. Tražite nešto praktično i primjenjivo za svoju nastavu. Uz našu online edukaciju, metode aktivnog učenja, otkrićete strategije koje angažiraju učenike, potiču na suradnju i ono najvažnije, uključuju ih u proces učenja. Naučit ćete kako koristiti metode Genius Hour, metode prvog lica i vršnjačku poduku. Radi se o znanstveno utemeljenim metodama koje pospješuju upamćivanje gradiva za čak 50%. Aktivno sudjelovanje, rješavanje problema, promišljanje o sadržajima. To želite za svoje učenike, zar ne? LPC Edukator platformu stvorili su hrvatski učitelji, koristeći svoje iskustvo iz prakse, kako biste već sutra mogli primijeniti nove sadržaje u svojoj učionici. Pridružite nam se i aktivirajte svoje učenike na razmišljanje. Vidimo se online.